radovi na novom potpuno moderniziranom oporavilištu za divlje strogo zaštićene životinje u sklopu Osječkog zoološkog vrta u završnoj su fazi. Radovi su pri kraju, evo napravili smo ovu lijepu zgradu u kojoj će biti veterinarska ambulanta, bit će prostori za izolaciju životinja, za prijem životinja. Pravili smo ove dvije volijere koje će biti u biti za izletavanje životinja. Znači kad dođe ptica koja se oporavlja i da bi skupila snagu, znači da ne bude u malom kavezu nego u velikom, da skupi snagu i formu da bi mogla ponovo ići van u prirodu. Uz volijere u kojima će se životinje pripremati za povratak u prirodu, izgrađeni su i mali boksovi za prijem ozlijeđenih životinja, kao i nasrešnica gdje će se nalaziti hladnjača te ostava za skladištenje svih potrebnih stvari za liječenje životinja koje budu boravile u oporavilištu. Znači tu ćemo primati sve strogo zaštićene ozlijeđene životinje. Znači ona mora biti ozlijeđena i strogo zaštićena. Znači nakon što je mi primimo, liječimo, oporavljamo i kad se ona oporavi, mi je vraćamo u prirodu. Koje su to životinje strogo zaštićene? Dabrovi, rode, razne vrste sova, vjetruše, svi orlovi, sokoli, tako da. Kod nas uglavnom ptice su u biti u pitanju. Zato što kod nas žive najviše ptica koje su zaštićene. Naravno, tu spada i ris i medvjed, ali nema ih jel, u našem području, pa baš i ne očekujemo da će doći neki, ali ako dođe, spremni smo i za njih. Osječki zoološki od 2017. zbrinjava i provodi skrb za jedinke strogo zaštićenih divljih životinja koje su pronađene iscrpljene, bolesne, ozlijeđene, ranjene ili otrovane u svrhu njihovog oporavka i povratka u prirodu. I već sad, znači, prihvaćamo te životinje, ali ćemo se s ovim, znači, imat ćemo i veće kapacitete i bolju opremu, s tim ćemo i brže moći reagirati i bolje i kvalitetnije tu pticu oporaviti. Samim tim ćemo i veći broj ptica uspjeti oporaviti i pustiti van onda nazad u prirodu. Do sada imamo oko 100-tinjak ptica godišnje, imamo sad 110-120, jel tako da ima, ali evo sad vjerojatno kad se ona napravi će biti više i bit će vjerojatno veći postotak koji ćemo uspjeti vratiti u prirodu. Projekt izgradnje novog oporavilišta vrijedan je nešto više od 6 milijuna i 400 tisuća kuna, od čega je Europska unija financirala 5,5 milijuna, dok je ostatak financirao Fond za zaštitu okoliša te sam nositelj projekta. Iz Osječkog zoološkog vrta za kraj su se osvrnuli i na rekordnu 2022. godinu. A 2022. je bila rekordna godina. Po posjećenosti imali smo 82 tisuće ljudi, što je nekih 10 tisuća ljudi više nego rekordne godine. U 2022. su nam došle i neke nove životinje u zoološki vrt. Nadamo se uspješno novoj godini i da ćemo nastaviti s tim trendovima rasta posjete i da ćemo dovesti i neke nove životinje, ali to ćemo još, s tim još nećemo ići u javnost, tako da.